Dakle, prošli puta smo vidjeli kombinaciju dva njihala koja su bila kombinirana u dvije okomite ravnine. De facto, jedno njihalo koje je bilo tako konstruirano da se može njihati u dvije ravnine istovremeno. I dobili smo Lisažuove krivulje. I to je kombinacija njihala koja može poslužiti i vama u konstrukcijske svrhe, koja neće nikada dovesti do nepredviđenih oscilacija i neizračunljivih frekvencija koje mogu narušiti sigurnost konstrukcija i ugroziti stabilnost njihovu. Da su takve stvari moguće i u najjednostavnijim modelima, mi možemo vidjeti na sljedeća dva primjera. Jedan primjer će biti tjerano njihalo, gdje postoje periodični pomaci u objesištu tog njihala, tako da mi možemo smatrati da je to de facto kombinacija dva harmonička oscilatora. I vi vidite, posebno evo sad, na primjer, kad se prije nego što je došao u donji položaj ovaj objekt na štapu vraća natrag, da je praktički nepredvidljivo na koji će se način ponašati, to jest iz rješenja ove jednadžbe mi ne možemo dobiti položaje tijela koje se njiše nakon određenog broja sekundi, jer je ta jednadžba toliko osjetljiva na početne uvjete i rješenja su toliko osjetljiva na početne uvjete da biste trebali imati preciznost početnih uvjeta koji daleko premašuju dimenzije atoma, na primjer, a to je nemoguće. Sljedeći mogući način kombiniranja dva harmonička oscilatora je kad imamo dvostruko njihalo, gdje možemo reći da ovo prvo njihalo je harmonički oscilator koji igra ulogu koju je igralo harmonički oscilator u gibanju lijevo-desno kod tjeranog njihala, dok onda drugi sistem ima nepredvidljiva ponašanja nakon vrlo kratkog vremena. Za to je najbolje pogledati dva takva njihala istovremeno, gdje se može vidjeti kojom brzinom dolazi do odstupanja jednog s obzirom na drugo. Vidite, u početku se oni praktički sinhrono gibaju, ali vrlo brzo vidite da koliko god precizno mi odredili njihove duljine, oba dvije točke se gibaju praktički izvan korelacije jedna s drugom. Mi možemo to intenzivirati sa višestrukim njihalima gdje je taj efekt još puno očitiji, a približava se mogućem ponašanju u realnim strukturama. Naime, kada vi promatrate bilo koju vašu konstrukciju, most, Taipei neboder, to je sve harmonički oscilator i to ne jedan, nego puno njih spregnutih. I kada, na primjer, promatrate most, danas će se jednostavno pustiti promet preko njega i promatrati oscilacije mosta u pojedinim točkama. To će daleko veću sigurnost u proračunima pružiti nego samo statičko opterećenje. Kada vi promatrate bilo kakvu strukturu, vi možete izvući podatke o, na primjer, konstantama elastičnosti iz ponašanja te strukture. Na primjer, kad smo promatrali Taipei toranj koji se njihao neovisno o njihalu koji ima u sredini lijevo-desno, vi iz toga možete izvesti zaključak da je to opruga sa određenim koeficijentom elastičnosti. Kad promatramo oscilacije bilo kojeg objekta, onda je dovoljno promatrati periode oscilacija i uspoznavanje mase, mi uvijek možemo izračunati konstantu elastičnosti koja nam je potrebna za kombinacije pojedinih dijelova tog objekta i konstrukcije, jer vidimo da odavde dobivamo da je m kroz k jednako t kvadrat kroz 2 pi na kvadrat. Dakle, dobit ćemo k kao 4 pi na kvadrat m kroz t na kvadrat. Mi možemo kombinirati naše opruge ili bilo koje elastične dijelove konstrukcije tako da spregnemo njihova gibanja, kao na primjeru ove dvije opruge koje su spregnute trećom oprugom koja je tipična za neku konstrukciju. I kada stavimo jednu od ovih opruga u gibanje, ona preko ove opruge, koja je jednostavno elastična šipka, prenosi rezonantno energiju na
drugu oprugu, onda druga opruga natrag na prvu i tako dalje. Vi vidite da, evo sad je ovo na miru, ponovno je ono na miru, ponovno, i isto to možete vidjeti i ovdje. Sličnu stvar možemo imati za dva njihala koja su međusobno povezana oprugom i čije gibanje onda uspoređujemo sa gibanjem jednog matematičkog njihala jednake duljine. Sada promatrajte fazu gibanja oba dva njihala. Vidite, kad se ono smiri i počne ponovno njihati, ono će biti u kontrafazi. Kada izračunamo fazu njihanja prema relativno složenoj formuli koja nam daje kombinirana jednadžba, vidjet ćemo da prilikom dolaska u trenutni položaj mirovanja imamo skok u fazi koji odgovara ovoj razlici gibanja, dakle prilikom dolaska u taj položaj nećemo imati nastavak na drugu stranu, nego ćemo imati skok u fazi, to jest gibanje u protufazi. Omega A i omega B, dakle frekvenciju slobodnog i spregnutog od ova dva njihala u svakom trenutku, možemo izračunati prema ove dvije formule koje dobivamo iz jednadžbi koje su prekomplicirane da bih vam ih ovdje prikazao, ali to možete uvijek naći na webu. Frekvencija koja odgovara gibanju svakog od pojedinih utega ovdje je dana preko perioda koji odgovara frekvenciji za oba stanja ovih spregnutih njihala, dok je frekvencija udara, dakle vremenski razmak od mirovanja jednog od utega preko maksimalnog njihala do ponovnog mirovanja, dana kao razlika frekvencija za svako od ova dva posebna stanja. To možemo vidjeti jednostavno iz geometrijske formule zbrajanja kosinusa za frekvenciju oba njihala, gdje, ponavljam, opet jedno njihalo promatramo kao slobodno, a drugo kao vezano uz njega. Njihala, odnosno opruge, smo vidjeli i prepoznali kao puno općenitije objekte i sisteme u ovom našem modelnom prikazu nego što su to sama njihala. Drugim riječima, mi imamo model za ponašanje općenitih konstrukcija i kad uspoređujemo ekstremne položaje našeg harmoničkog oscilatora, bilo opruge, bilo njihala, mi vidimo jedan sasvim općeniti odnos između potencijalne i kinetičke energije. Na primjer, jednaki nivo za obje kugle će kugla ući u potencijalnu jamu ovdje i izaći s druge strane van, dok kugla koja bude ispuštena sa nekog drugog položaja neće moći izaći van. To je tipičan klasični prikaz zakona o očuvanju energije. Iz njega s jedne strane proizlazi onda i mogućnost stabilne, labilne i indiferentne ravnoteže, a možemo ga prikazati i uz pomoć takozvanog Galilejevog njihala, kojeg vidimo ovdje. Vidite sjenu. I kada ja ispuštam kuglicu sa ove visine, ona će doći do granične točke gdje će joj se promijeniti duljina niti na kojoj je kugla obješena. Ako je ovdje recimo L, tu ćemo imati jednu trećinu od L, no svejedno po zakonu o očuvanju energije kuglica mora doći na istu visinu s druge strane. Zakon o očuvanju energije time je ilustriran i mi možemo preći na sljedeći oblik gibanja koji neće biti limitiran linearnim pravcem gibanja, kao što je bilo, na primjer, privlačenje dvije mase u Newtonovom zakonu gravitacije kod gibanja opruge i u krajnjoj liniji kod gibanja matematičkog njihala, kada smo napravili aproksimaciju zamjene sinusa kuta sa samim kutem.
Drugim rječima, mi ćemo sada preći na krivocrtno gibanje u kojem više neće vrijediti prvi Newtonov zakon i koji prema tome zahtijeva uzimanje u obzir ne samo promjenu iznosa u vremenu, nego i promjenu smjera u vremenu. Tako da kad računamo brzinu radijus vektora, mi ćemo promatrati ne samo promjenu iznosa radijus vektora kao do sada u linearnim sustavima, nego također i promjenu smjera u vremenu. Vi vidite, ako to direktno izračunamo kao derivaciju dvije funkcije, onda ćemo dobiti derivaciju smjera radijus vektora jediničnog za koju ne znamo a priori u kojem smjeru je okrenuta. Zbog toga ćemo to posebno odrediti i promatrati jedinični radijus vektor u rotaciji oko ishodišta i vidimo da kada se jedinični radijus vektor zakrene za iznos dr0, taj iznos je po smjeru praktički okomitna r0. Drugim riječima, mi možemo, zbog toga što je to infinitezimalni iznos, zamijeniti luk od ove točke do ove točke sa dr0 i izraziti dr0 kao umnožak iznosa luka koji je iznos od r0 puta d theta. Međutim, iznos od r0 je 1, dakle to je d theta, u smjeru theta 0, a to je okomito na r0. Ako to još podijelimo sa dt, mi ćemo upravo dobiti ovaj vektor i moći ćemo cijeli izraz napisati na ovakav način. Sada se ovdje pojavljuje omega kojeg treba definirati preko theta 0 i mi vidimo da je taj omega definiran kao brzina promjene kuta theta u vremenu. Ta brzina promjene kuta theta u vremenu je iznos za omega 0, kojeg onda još trebamo pomnožiti sa smjerom od theta 0, međutim to ne hoda. Zbog toga jer tijelo rotira oko osi koja je okomita na ravninu rotacije. Ono što nama ostaje, to je da probamo pomnožiti to sa r0 i vidjeti što ćemo dobiti. Ako pogledamo ovaj izraz, onda vidimo da je po zakonu na vektorskom množenju vektora theta 0 puta r0 takav da kut između theta 0 i r0 zatvara više od 180 stupnjeva s gornje strane, dakle sa one strane koja definira rotaciju te točke, a manje od 180 sa donje strane, što znači da još ovdje trebamo dodati minus u sve to. Jednostavniji način da se to sve skupa prikaže je da se promijeni redoslijed, to onda izgleda ovako. To objašnjava ovaj izraz kojeg imamo tamo. Ako promotrimo kako izgleda omega x r, onda vidimo da je za neki r i theta 0 u ravnini rotacije omega sa gornje strane, jer se točka rotira oko pravca s gornje strane ravnine. I to onda znači da je omega xr vektor koji gleda u smjeru theta 0. Kad imamo omega xr, kao prvo dobit ćemo smjer koji je theta 0. Zatim ćemo dobiti r puta d theta po dt. I to je upravo ono čemu je omega xr ovdje jednak. Sljedeći korak je izračunati akceleraciju, što znači izračunati derivaciju upravo dobivenog vektora. Još jedan puta derivirati ovo što smo dobili, to jest napraviti derivaciju brzine po vremenu. I vidite da kad derivirate ova dva člana, opet ćete imati složenu funkciju koju ćete derivirati. Prvi dio će vam dati drugu derivaciju radijus vektora po vremenu. Ako promatramo ovakvu strukturu, koja ovdje nije fiksirana nego samo gore, vidjet ćemo da će se ona nastojati udaljiti od centra prilikom rotacije i vidimo da je ovaj dio odgovoran djelomično za to zbog toga što to znači brzinu promjene radijus vektora u vremenu. U početku
gibanja, postoji ubrzanje koje mijenja iznos radijus vektora obodnih točaka na krajevima ova dva prstena. No, međutim, mi vidimo da kad postignemo konstantnu brzinu, da onda više nema promjene točaka s obzirom na os rotacije. Ove krajnje točke i sve ostale će biti na jednakoj udaljenosti od osa rotacije. Što znači da mi nakon nekog vremena, nakon stabilizacije, više nemamo doprinos ovog člana i to ujedno znači da mi moramo imati doprinos nekog drugog člana u smjeru R0. No, kad pogledamo ove sve članove, nigdje iz njih nije očito koji je to član i zbog toga ćemo mi izračunati, budući da je ovo očito u smjeru theta 0 i theta 0, ovaj zadnji član, na jednak način na koji smo to napravili za naš prethodni član za brzinu i dobiti da će d theta 0, s obzirom na ova dva infinitezimalno bliza položaja, gledati u smjeru minus R0 i dobiti rezultat da je d theta 0 jednako minus R0 d theta i time ćemo dobiti taj drugi član koji će ovisiti o R0, koji će onda biti funkcija od R i omega na kvadrat i kao takav će se nazivati centripetalnom akceleracijom. Za kružno gibanje, to je za rotaciju, mi vidimo da je ovaj član uvijek jednak nuli i da je samo ovaj član relevantan za silu koju će promatrač osjećati prilikom kružnog gibanja, dakle centrifugalnu akceleraciju. I isto tako vidimo da ako je kutna akceleracija koju smo definirali kao derivaciju kutne brzine po vremenu jednaka nuli, da to ne znači da će akceleracija biti jednaka nuli. Vidite iz ovog cijelog oblika da ako je kutna akceleracija jednaka nuli, da to još ne implicira da nemamo akceleraciju, što odmah vidite i po ovom jednostavnom primjeru za kružno gibanje konstantnom kutnom brzinom. Ako ponovno napišemo našu jednadžbu za akceleraciju, mi vidimo da smo dobili 4 komponente, od kojih su 2 komponente radijalne i 2 tangencijalne. Coriolisovu silu ćemo raditi sljedeći puta, kao prvu tangencijalnu silu, a drugu tangencijalnu silu, koja direktno ovisi o kutnoj akceleraciji, ćemo raditi sljedeći sat i isto tako definirati ove pojmove koji proizlaze iz naših rezultata. Pauza.